Idemo do Brisela, s nama je eurozastupnik Andrej Plenković, od danas čelnik izaslanstva parlamentarne skupštine između Europske unije i Ukrajine. Dobra vam večer. Dobra večer, lijepi pozdrav. Podržavate li uvođenje sankcija ruskim naftnim tvrtkama? Zašto nema jedinstvenog stava svih država članica oko sankcija? Europska unija je, kao što znate, u tri faze, tri paketa, prvi, drugi i treći, reagirala upravo na ponašanje Rusije u smislu kršenja teritorijalne cjelovitosti i suvereniteta Ukrajine. Prema tome, sve ove razgovore koji su bili danas i procedura usmjerena je za nastavkom te politike, a naravno da se istodobno drži prostor za otvoreni dijalog i naravno dezeskalaciju krize. U tom smislu i prema Rosneftu i prema Gazpromu i Transneftu, to su mjere koje se odnose prije svega na pristup tržištu kapitala. Boje li se neke članice protusankcija? Pa sigurno je da je bilo glasova u proteklih nekoliko dana nakon odluka Europskog vijeća gdje su pojedine države članice dovodile u pitanje svrhovitost. Međutim, ja smatram da je ovo principijelno pitanje. Mislim da Europska unija ne može mirno gledati kako se krši teritorijalna cjelovitost Ukrajine, gdje su ruske postrojbe praktički na teritoriju Ukrajine. I naravno da ovdje trebamo prije svega voditi računa o čvrstom vanjsko-političkom stavu, jer je kredibilitet Europske unije, njena vanjska i sigurnosna, a i politika susjedstva u pitanju. Na jugu Ukrajine otvorena je treća fronta. Možemo li očekivati još širu konfrontaciju s ruskim snagama, iako je na snazi primirje? Pa mi smo danas na sastanku izaslanstva kojem ću predsjedati sljedećih 5 godina vrlo jasno rekli da će konačno rješenje biti političko i mi se zalažemo prije svega za održavanje prekida vatre, za provedbu mirovnog plana predsjednika Porošenka. Očekujemo da će ovi razgovori i koji su se vodili u Minsku prije nekoliko dana rezultirati smirivanjem situacije i naravno za stolom dovesti do rješenja koji će osigurati teritorijalnu cjelovitost Ukrajine, a nakon izbora Ukrajine će biti vremena za razgovore i o pravima i u teritorijalnom ustroju koji će biti druga faza ovog trenutnog stanja. Dobro, i zaključno vaša ocjena. U kojem smjeru će se razvijati situacija, poglavito nakon večerašnjeg telefonskog razgovora Putin-Porošenko? Pa ukrajinski narod je odabrao Europu. To je bila glavna poruka Majdana. Europska unija i Hrvatska kao država članica podržava taj put. Mi ćemo učiniti sve da se vrlo brzo ratificira sporazum o pridruživanju. To će biti već na dnevnom redu idućega tjedna na plenarnom zasjedanju parlamenta u Strasburu. Unija je tu da pomogne i financijskim i ekonomskim paketom. Prema tome nastojat ćemo da Ukrajina bude dio europskih vrijednosti, a da se kroz dijalog sa Rusijom jednostavno dovede do dezeskalacije stanja i da se osigura teritorijalna cjelovitost, a tu mislim i na Krim, čiju nelegalnu i nelegitimnu aneksiju, naravno, ni Hrvatska, ni Europska unija ne priznaje. I za kraj godinama ste bili u diplomaciji. Kako gledate na Nikolićev potez, odnosno donaciju Bunjevcima? Treba li Hrvatska i kako reagirati? Pa mislim da je riječ o potezu koji je kontinuitet svojevrsnog razvodnjavanja hrvatskog korpusa, korpusa hrvatske manjine u Srbiji. Taj potez zahtjeva snažnu reakciju i predsjednika Josipovića i vlade premijera Milanovića. Mislim da smo mi kao parlamentarci Hrvatske demokratske zajednice na proljeće pokazali da vodimo računa o Hrvatima izvan Hrvatske. Zahvaljujući kolegici Bušić i meni, ovdje je bilo 20 predstavnika Hrvata iz Vojvodine i profesor Žigmanov i već smo temu prava Hrvata u Vojvodini i u Srbiji emancipirali u Europskom parlamentu. Prema tome vodit ćemo računa u kontekstu pristupa Srbije Europskoj uniji o tome da se prava Hrvata na odgovarajući način poštuju. Gospodine Plenkoviću, hvala vam puno na uključenju u treći dnevnik.